Ja ću sad ukratko reći o čemu će se danas govoriti. Ovo je predstavljanje, odnosno danas ćemo govoriti o sadržaju druge knjige. Tako kad prije što počnete čitati drugu knjigu da zapravo znate što vas čeka i na koji način pristupiti drugoj knjizi. Ovdje se radi o jednoj vrlo jednostavnoj činjenici o kojoj smo govorili i jučer. A to je da ne možemo biti uspješni u životu ukoliko igramo pogrešne uloge. To smo jučer govorili. Znači, ne možemo biti gazda na poslu i igrati gazdu u kući. Možda će neko vrijeme to funkcionirati, ali ćemo sigurno oštetiti jako puno ljudi. Ne možemo biti u isto vrijeme i majka i ljubavnica. Ne možemo u isto vrijeme biti i prijatelj i neprijatelj. Miješanje uloga dovodi do zlostavljanja ljudi. Dovodi do pogoršavanja odnosa. I dovodi do neuspjeha u onome, u poslu s kojim se želimo baviti. Tako je igranje uloge esencijalno, da igramo pravu ulogu. I u materijalnim ulogama mi moramo zapravo glumiti. Moramo glumiti doslovno, znači znati, ok, ja sad moram biti otac, znači da moj sin sad uđe unutra, ja znam da ja moram prestati biti predavač, neki učitelj ili šta li već, moram postati otac. Ako bi se prema mom sinu ponašao ovako, na ovaj način, on me ne bi prihvatio. On bi mi rekao, daj prestani, šta se fali reći. Tako, i to bi bila istina. Šta se foliraš, drugim riječima šta glumiš. Ali ja nemam osjećaj da ja sad glumim. Ja imam osjećaj da igram ispravnu ulogu, a ne da se pretvaram. Nego da je ovaj način ponašanja i djelovanja i energije, da je jedini ispravan za ovakvu atmosferu. I onda ono što je duša u stanju napraviti. Duša je u stanju baš igrati razne uloge. Znate zašto? Zato što mi nismo niti jedna od tih uloga. Kao što glumac može igrati bilo koju ulogu, baš zato što on nije ništa od toga. I onda se mi možemo pretvarati, oblikovati svoj karakter na drugčiji način. Kao što, na primjer, kad nas se pozove na vjenčanje nečije. Nećemo se ovako obući, imati ovakvu frizuru, nego ćemo otići da se to preoblikuje. Ok, možda da ja malo pričekam da svi uđu. Dakle, igranje uloge je jako, jako važno. I ukoliko to radimo nepravilno, bit ćemo neuspješni. I ako smo neuspješni negdje, prvo pitanje moramo sebi postaviti da li ja pravilno igram ulogu koja se od mene traži. Sada, neko može reći, ali zar to nije gluma, onda zar to nije pretvaranje i foliranje? Je, sve u ovom svijetu, svaka uloga je zapravo gluma, pretvaranje, foliranje. Zato što nekad smo bili mala djeca i bili smo uživljeni u te uloge. Onda smo postali tineđeri pa smo ostavili tu ulogu i onda smo se uživili u drugu ulogu. Što to znači da je ona prijašnja uloga bila foliranje? Za nas ne, ali izvana gledamo da. Nekad se ufurava da si dijete, pa se ufurava da si mlada osoba, pa si se počeo ufurava da si neki odrasli i zreo čovjek, pa onda se kasnije ufuravamo da smo stara i nemoćna osoba. Stalno mijenjamo uloge. I onda nekad smo bili učenik, pa smo postali roditelj, pa smo nakon toga postali, ne znam, radnik, šef na poslu, pa smo postali djed i baka. Non stop mijenjamo naše uloge. I to radikalno. I svaka od tih uloga zahtijeva od nas kompletno novi set razmišljanja. Mi ne možemo se sada ponašati kao dijete, kad smo imali 6 godina, a imamo odraslo tijelo. Znate kako doživljamo osobu koja se počne ponašati kao mala dijete, a ima 30 godina. Ne ide jedno s drugim. Ljudi jednostavno ne shvate nas više ozbiljno. Od nas se traži, inzistira, očekuje da igramo ulogu koja je u skladu sa onim što trenutno, kako trenutno djelujemo, koja je trenutno naša situacija.
Sada postavlja se pitanje, da bi mi mogli razviti moć samozdravljenja? U kojoj ulozi to moramo igrati? Znači, da bi bili uspješan šef na poslu, moramo imati ulogu nekog koji je autoritativan, da izdaje naredbe, ko nema kompromis i tako dalje, da bi recimo bili uspješni u takvom poslu. Šta je sa samozdravljenjem? Znači, da bi izliječili materijalno tijelo, da bi izliječili materijalni um, koju ulogu moramo igrati? Ulogu tijela? Ne. Jer tijelo ne može izliječiti samo sebe. Stoga mi ne smijemo igrati ulogu tijela ako želimo izliječiti naše tijelo. Ne smijemo igrati ulogu uma ako želimo izliječiti naš um. Znači, ne smijemo se poistovjetiti s tim. I Vede kaže jasno i glasno. Uloga koju moramo igrati da bi bili iznad materije je uloga duhovne duše. Ok, možda bi sad dobro bilo zaključati vrata. Ja stalno moram stajati, ja sam mislio da su Slovenci precizni. U Hrvatskoj je ovo normalno, ja bi još čekao u Hrvatskoj da ljudi dođu. Ok. Dakle, uloga duhovne duše, to ne znači nužno igrati ulogu Hare Krishna Bhakte ili Vaišnave ili slične stvari, nego igrati ulogu osobe koja ne poznaje smrt, kojoj smrt ne prijeti. Jedino u toj ulozi i u tom uvjerenju i s tim emocijama možemo nadići naše tijelo. Kad kažem naše tijelo, mislim na našu karmu. Jer Vede su jasne po tom pitanju. Karma je određena, sve je naša karma. Sve, svaki udah, svaki izdah, svaka misao, svaka emocija je posljedica onih naših djelatnosti iz prošlosti. Mi njih ne možemo izbjeći. Ja sam možda prije 2 mjeseca negdje krivo parkirao u Zagrebu. I tek sada mi dolazi kazna. Ja se možda više i ne sjećam da sam to krivo napravio, ali posljedica je tu i ja to moram platiti. Tako je, karma je takva. Sve što nam se sada u ovom momentu događa je posljedica od prije. I mi to ne možemo izbjeći, ne dozvoljavamo se. I sada, kad se mi razbolimo, imamo problema u životu, mi ne mislimo, to je moja karma, šta? Nego mislimo, ja to ne želim. Ja postavlja se pitanje, zašto bi Bog samo radi nas i samo nama dao privilegiju, ok, ajde tebi ćemo oprostiti. Ok, ajde. Zašto? Što smo mi toga posebni da bi se nama karma oprostila, a drugim živim bićima ne? Jer ako mi tražimo, Bože, molim te, daj mi više novaca nego što zaslužujemo u ovom životu, zašto ne kažemo, daj i svim drugim živim bićima ono što ne zaslužuju, a htjeli bi imati? Do čega bi to dovelo? Teško uopće zamisliti. Zapravo je lako je zamisliti. Kaže se, u materijalnom svijetu, kada bi svako živo biće ispunilo svaku svoju želju, onda bi se ova planeta zvala paklena planeta. To bi bio pakao. Tako da mi smo prisiljeni, ako želimo nadići zakon karme, mi moramo dati nešto za uzvrat. I ne smijemo mi se ponašati kao da smo u ciklusu karme. Mi moramo se ponašati kao neko ko nema veze sa karmom, a to je duhovna duša. Znači, duhovna duša ima tu mogućnost da nadiđe karmu. I to Vede jasno i glasno govore, posebno u knjigama Bhaktivedanta Swami. Da je moguće nadići karmu ako postanemo šta? Ona dugačka riječ. Transcendentalni. Ko zna što znači transcendencija? Iznad. Dakle, nadilaženje. Nadilaženje čega? Nadilaženje onoga što smo, u čemu smo trenutno sada, a to je materijalni svijet, materijalni zakoni, zakoni karme, zakoni prirode. Znači, Krišna, odnosno Bog, nema ništa protiv da mi nadiđemo te zakone. A ako ćemo dati nešto za uzvrat. Znači, želiš biti iznad zakona, onda budi iznad zakona. I ne moramo od njega tražiti dozvolu. Dozvola je već dana. On je to već odredio. Za svakog ko želi izbjeći ove užasne posljedice našeg neznanja, djelovanja u neznanju, traži se samo jedna stvar. Jedna mala stvar.
a to je da odustanemo od naše tjelesne identifikacije. Mala stvar. Drugim riječima, ne smijemo više sebe doživljavati kao muškarca, kao ženu, kao nekog koji ima 30, 50 ili 70 godina. Kao nekog koji je imao prošlost i nekog koji će imati budućnost u ovom svijetu. To sve mora se zaboraviti, otići u pozadinu, u drugi plan, kada idemo raditi na sebi. Jer mi kad se idemo tapkat, kad idemo liječiti naše probleme, mi tražimo od Boga da nam oprosti našu karmu. Da izbjegnemo ove posljedice. Odemo u onaj, za plaćati kazne, parking, ne kažemo, Gospode, molim vas ovaj put da ne platim. Ono se ovako gleda, zašto? Zašto bi ja to tebi napravila? I stvarno je dobro pitanje, zašto? Pa nemam novaca. Stani u red, nisi jedini. Tako, mi nešto moramo dati za uzvrat. Možda ako se pojavimo sa buketom cvijeća i puno čokolade i ne znam, možda, ali i to je isto jako upitno. Tako, mi ne moramo ništa posebno muljati i ići s trikovima i okolo i preskakati da bi nadišli karmu. Već su principi određeni. Mi moramo, dakle, odustati od strahovanja za naše tijelo. Od toga šta će biti sa mnom sutra. Kako ću, hoću li preživjeti? Hoće li me boljeti? Da li ću imati? Da li ću biti gladan? Da li ću biti željan? Što će biti kad umrem? Kad ću umrijeti? Ne želim umrijeti, tako da. To više ne postoji. Nema smrti. Za duhovnu dušu nema početka i nema kraja postojanja. To su slike koje mi moramo imati u glavi. Mi moramo polako maknuti slike našeg materijalnog postojanja i zamijeniti to sa novim slikama. Ja ne pripadam u ovom svijetu, ja sam ovdje samo privremeno. I ovaj svijet nije moj. Ja ga nisam stvorio, ja ga ne održavam i ja ga ne mogu ni uništiti. Ne samo ovaj svijet, ovo tijelo. Ovo je rent-a-car. Ljudi vole biti u iluziji, ovo je dar od Boga. No. Dar znači da ga možeš zadržati, da je tvoje. Ovo nije dar ni poklon, nego je ovo rent-a-car. I sve što god napravimo u tom autu pogrešno, platit ćemo kad ga vratimo nazad. A vratiti ga nazad definitivno moramo. I ako ga mi ne želimo vratiti i pobjegnemo, rent-a-carom iz Slovenije za Švedsku, naći će nas, nema problema. Unutra imaju one i nađu svaki auto. I ako nemaju to, nema problema, naći će registracija, tu policija, prijave nas i... Tako je karma, stigne nas, ne možemo izbjeći nikako. Možemo staviti pilak na čelo, možemo se obući u ne znam kakvu odjeću i po cijele dane moliti, to ništa ne znači. Ako mi u našem srcu nismo odbacili naš materijalni identitet, ništa od toga nam neće previše pomoći. I nije li to istina? U svom duhovnom životu ja sam vidio bakte koji 35 godina redovno mantraju, samo jedu duhovnu hranu i samo se druže sa baktama i samo služe. I takva koma od uma, takva koma od karaktera, mislim, ne bi se mijenjao za njihov položaj, a vidjeli su Prabhupada su učenici. Nije da je ovo uvreda ili kritika, nego opažanje jednostavno. Misliš, šta je s tobom čovječe, 35 godina i pun si ljutnje. 35 godina radiš ovaj proces. Šta će onda oni koji izvana gledaju pomisliti? Ovo definitivno ne funkcionira. Ali ono što zaboravljamo je, što je to što trebamo promijeniti? Ne odjeću, ne namaz preko čela, ne frizuru, ne ime, već kompletan naš unutarnji svijet. Ono što mi vjerujemo da mi jesmo i da je naše, to moramo promijeniti. I naravno to je proces da se odvija postupno. I kad to razvijemo do prihvatljive mjere, onda samo ozdravljenje ovako ide. Onda imamo sve moći koje god želimo imati. Onda imamo u svojim rukama zakon privlačenja. Čuli ste za zakon privlačenja, tako? Ima li netko da mu zakon privlačenja kompletno promijenio život? Slobodno dignite ruku. Neko ko je prakticirao, to i fult je promijenio život, jel? A masu drugih ljudi ne može dignuti ruku. I to nije samo ovdje, to je svugdje.
kao pa je nešto malo, ali ne onoliko koliko se priča i u knjizi i u dokumentaciji. Da, zašto? Zato što ljudi ne razumiju kako zakon funkcionira. Ljudi ne razumiju. Kad sam ga prvi put čuo, onda sam ga odmah išao ispitivati i provjeravati prema vedama. I onda, kad sam shvatio kako to funkcionira, ja sam se uplašio koliko su mi se želje svaki dan ispunjavale. Uplašio sam se, nisam mogao vjerovati da to tako funkcionira. Jedna stvar koja je najvažnija kod zakona privlačenja je da ljudi ne razumiju pravilno šta je sadašnji trenutak. Kao trebaš biti u sadašnjosti. A šta je sadašnji trenutak? Da li netko zna šta je sadašnji trenutak? Nekako odsutnost uma. Odsutnost uma. Dalje? Prisutnost uma u sadašnjem momentu. Da, ali šta je sadašnji moment? Ovo sada. Jel bi mogli reći da je ovo sadašnji moment? Minus krivo. A? Ovo je sadašnji moment. Krivo. To je pogrešno skroz. Reci. Svoj fokus. Naš fokus je sadašnji moment. Evo, ovo je već bliže. Sad, ali ni to nije definirano. Sadašnji moment je naša reakcija na ono što se trenutno sada događa. A sve što se trenutno sada događa je posljedica onog prije. Ovi ljudi, naše tijelo, naš oblik, ova kamera, sve ovo što se sad događa je samo posljedica iz prošlosti. To je prošlost koja se tek sad manifestira. To nije sadašnjost. I vede su jasne po tom bilo. Ovo nije sadašnjost, ovo je posljedica prošlosti. Sadašnjost je naša reakcija na ovo što vidimo sada. To je jedino, mi smo sadašnjost. Drugim riječima, mi smo sadašnji trenutak. Jer mi smo jedini koji smo realni ovdje. I sadašnji trenutak se ne odnosi na ovu mrtvu stolicu. Mrtva stolica nema ni sadašnjost, ni prošlost, ni budućnost. Ona nije svjesna. Mi smo svjesni iz toga, mi smo sadašnji trenutak. Mi činimo sadašnji trenutak. Naša svijest. To je jedino što se računa u polju sadašnjeg trenutka. Način na koji mi reagiramo na ono što doživljavamo u sadašnjosti, to je sadašnjost. To je prava sadašnjost. Nije čak niti misao, niti emocija. Nemojte da vas to prevari. Sadašnjost je ovo što sad osjećam i mislim. No! I misli i emocije su uzrokovane prošlošću. Nego način na koji mi kao promatrač reagiramo na naše misli, na naše emocije, na stanje tijela, na stanje okolja. To je sadašnji trenutak. I ako ovladamo tim sadašnjim trenutkom, ako smo full prisutni u našoj reakciji, drugim riječima, ako imamo kontrolu nad svojom reakcijom, znači, ja se ujutro probudim i vani je ružno vrijeme i ja kažem danas ću biti sretan. Znači, kompletno, bez obzira na sve, ja odlučim kakva će biti reakcija. To znači da sam prisutan u sadašnjem momentu. I ako uspijem održati cijeli dan to što sam odlučio, znači da sam cijelo vrijeme bio prisutan u sadašnjem momentu. I onda što se događa? Bez obzira na to kakva je okolina bila, mi je transformiramo sa tom upornošću da nam ne odvuče pažnju niti budućnost, niti prošlost, niti ova reakcija koju trenutno sada imamo, da nam ne odvuče naš fokus, da nema kontrolu nad tim. Tek onda smo mi u sadašnjem momentu. Kad naša odluka je sadašnji moment. Ali ako nema naše odluke, drugim riječima, osjećam se depresivno radi možda sivog dana, ili radi toga što sam gladan, ili zato što me neka osoba krivo pogledala, mi se ne nalazimo u sadašnjem momentu. A ono što je zanimljivo, duhovna duša ne postoji nigdje i nikada osim u sadašnjem momentu. Za duhovnu dušu nema prošlosti, jer tamo nas nema. Mene nema prije 15 minuta. Taj kakud mi das je nestao. Sve što postoji je ovo ovdje. I nema me u budućnosti. Duša je samo prisutna tu. Jedina osoba koja je prisutna i u prošlosti, i u sadašnjosti, i u budućnosti je naš dragi Bog. Mi nismo Bog, iz toga nas nema tamo. I rečena je osoba koja razmišlja o budućnosti i prošlosti zapravo u stvarnosti ne postoji. Negira svoje postojanje. Jer odlazi tamo gdje je nema. Tako kad god razmišljamo o prošlosti i budućnosti, mi kao da poništavamo svoje postojanje. Reci. Ako sam kako ideš u regresiju, ko ide tamo? Duša ili U šta? U regresiju? Hoćeš reći u prošle živote? A gdje ti je dokaz da ideš u prošle živote? Slike tvog uma? Zato pitam da je to
Ja, to sam opisao u prvoj knjizi. Ja u to ne vjerujem. Jer ako bi ja čak i vidio svoj prošli život, gdje je garancija i potvrda da je to certifikat, jer to je točno u našoj arhivi, imamo točno tu snimku, da to što si vidjela je iz tvojeg prošlog života. Tako da je to kombinacija naših mentalnih slika koji nam mogu pomoći, recimo, u ozdravljenju. To ne znači da smo bili stvarno u prošlosti, da smo vidjeli to što je bilo. Znači za emocije. Molim? Kad ideš u regresiju i možeš osjetiti emocije. Emocije ili vizije, kompletno ista stvar. Ista stvar. Um je um, to je misli i emocije, to je dio jednog te istog polja. Tako kad mi nešto osjetimo, i još jedna stvar, čak i kad bi vidjeli, na primjer, ako razmišljamo o prošlosti, evo, sjetite se ujutro što ste radili, prije 2 sata, otprilike. Kada o tome razmišljamo? Sada, je tako? Mi nismo stvarno otišli u prošlost, mi smo još uvijek tu. I te slike koje imamo nisu stvarno slike od onoga što smo tada imali, nego ove koje sada imamo. Uvijek samo postoji sadašnjost. Uvijek. A mi bježimo iz sadašnjosti. To je tako. Mi bježimo zato što nam sadašnjost je nerazumljiva. Mi ne shvaćamo šta je ona stvarno. I onda mislim, ali meni se sadašnjost ne sviđa, ja ne bio u ovoj sobi, ja bi otišao neki drugi. Ali ovo nije sadašnjost. Ovo je rezultat naše prošlosti. Drugim riječima, mi cijelo vrijeme ispred sebe i oko sebe, dakle i cijeli svoj um, misli, emocije i našu okolinu, mi gledamo film naše prošlosti. Reakcija na ono što smo bili, što smo vjerovali i što smo radili u prošlosti. Emocije su vrlo najčešće rezultat naših vjerovanja. Znači, ono što smo vjerovali o sebi u prošlosti, sada doživljavamo u obliku emotivnih reakcija. I ako smo imali negativna ili nerealna vjerovanja o sebi, doživljavat ćemo negativne emocije. I ako osoba ne zna da je to, normalno će biti zbunjena. I onda zakon privlačenja je toliko daleko od nas. Mislim, nema šanse da mi jedno želju sebi do kraja kako treba ispuniti. A jedna stvar je istina, ono u mom životu što sam otkrio, ako mi ne doživimo tu moć da možemo ispuniti bilo koju materijalnu želju, mi nikad duhovno nećemo kako treba napredovati. Nikad se nećemo osloboditi od materijalnog svijeta, uvijek ćemo misliti, još nešto treba, i još ovo nisam. Ali kad mi osjetimo da mi možemo što god hoćemo dobiti, da Bog uopće nije zavidan, da će nam dati sve što god treba, onda zapravo, tek onda gubimo želju za tim. Tek onda gubimo želju za tim. Inače će uvijek biti vezan za budućnost i za prošlost. Ajme, šteta što nisam ovo napravio, joj kad bi barem ovo mogao, ali nikad stvarno biti ovdje. Tako da mi zapravo živimo reakcije. Mi nemamo nikakvu kontrolu nad njima, jednostavno gorimo u vatri materijalnog postojanja. To je tako. Sada, kako razmišlja duhovna duša? Mi znamo kako razmišlja žena, kako razmišlja majka, kako razmišlja otac, kako razmišlja muškarac, ovakav i onakav. Vidimo da su to posebna razmišljanja, da su tu obrasci određeni, postoje jasni. Jel? Ali kako razmišlja duhovna duša? Kako razmišlja osoba koja ne vjeruje da postoji smrt? Koja se odrekla straha od smrti? Zamislite da kažemo sebi, ti više nemaš pravo da se bojiš smrti. Nije ti dozvoljeno. Znači sebi zabranimo da uopće razmišljamo o sebi na taj način. Ja ću umrijeti jednog dana ili meni postoji neka prijetnja u mom životu. Tako, kada bi stvarno vjerovali da smrt za nas ne postoji, onda bi čitav ovaj život gledali kao nešto što je dobro namjerno za nas. I u drugoj knjizi, prva vježba koju trebamo savladati, je stav apsolutne dobronamjernosti. Evo, to možete vidjeti. Prva vježba, stav apsolutne dobronamjernosti. Jer ako sam ja vječan, ako smrt ne postoji, koji onda problem možemo još imati? Patnja. Da, ali to nije patnja više. Razumiješ? To nije patnja. Patnja je stanje u kojem mi ne vidimo izlaza.
to je onda patnja. Razumiješ? Ako ti znaš da će bol trajati 5 sekundi, onda izdržati tu bol nije patnja. Onda istoleriraš tu bol, ali ne patiš. Razumiješ? Ali ako ti ne znaš koliko će trajati bol, onda patiš zato što ti produljuješ mogućnost bolova u vječnost. To je taj dan. Tako, kada osoba vjeruje podsvjesno ili svjesno da smrt postoji za mene, ono što mi zapravo radimo, mi vjerujemo u vječnu smrt umjesto u vječni život. Dakle, dijametralno suprotno vjerovanje onome što bi duša trebala imati. Mi vjerujemo u smrt i to vječno. A smrt ne samo da ne postoji, nego i ako postoji nije vječna, nego je to samo trenutak jedan prijelaz. A mi ono što radimo, mi doživljavamo da ćemo mi kad umremo, odnosno naša smrt, da je toliko moćna da će biti vječna. To je da maha iluzija, to je najveći grijeh koji mi možemo napraviti u ovom svijetu. Zamijeniti vječan život za vječnu smrt. Na taj način se odričemo milosti i ljubavi Boga i doživljavamo sebe kao neki odvratan, okrutan eksperiment, da smo sad svjesni i živi, ali da u jednom momentu ćemo to prestati i više nikad neće nastati. Neće biti ovo ja, neće biti ovaj put gledanja. I kada imamo to vjerovanje, to podsvjesno vjerovanje, kad je tu negdje unutra, onda na svjesnom nivou mi razvijamo posebne vrste štita. I mi nismo svjesni da imamo strah od smrti, dok god nam nešto ne zaprijeti. I onda kad neko dođe i kaže mrzim te, ideš mi na živce, mi zapravo osjetimo strah od smrti. Svaki napad na naš ego, na naše tijelo, svaka imalo krizna situacija budi na nama samo jedan strah, a to je strah od vječne smrti. Ne samo od smrti, od vječne smrti. I onda kad malo bolje razmislimo ko je stvorio onda tu vječnu smrt? Bog. I kako onda stav imamo prema Bogu? Sigurno ne ljubavno, nego zastrašujući. I zato postoje patnja u ovom svijetu, i zato postoje bolesti i muke, samo zato zbog pogrešnog vjerovanja. Naša energija koju mi šaljemo iz našeg tijela, kada imamo podsvjestan stav, dakle taj podsvjesni strah od smrti, je energija kontra onome što mi želimo postići. Znači ta energija je energija uništenja, ne kreiranja, nego uništenja. I onda koliko god da se mi trudimo u životu postići nešto, stalno spada iz ruke. I kad se ostvari nešto, nije baš onako kako smo mi htjeli. Nije baš skroz do kraja, ili se još gore, točno ono što smo htjeli dobijemo, a onda nešto sa strane dođe i to nam kompletno prska. Recimo, dobijemo na lotu sutra i isto nam otkriju da imamo tumor negdje na prostati ili negdje. I sad ti uživaju tim novcima. Dobio sam 1.000.000 eura i tumor na prostati, mozgu i kralježnici. Tako, ono što se od nas traži je da 40 dana ponavljamo jednu te istu vježbu. Svaki dan redovno. To radimo sve u našem umu. Ništa se ovdje ne očekuje od nas, ništa fizički. Stoga nema jednog izgovora da to ne radimo. Jedini izgovor da to ne radimo je da ne želimo biti vječni, ne želimo vječno živjeti. Većina duša utjelovljenih u tijelu ne želi vječno živjeti. Boji se smrti, ali ne želi vječno živjeti. Više se boji vječnog života nego vječne smrti. Zašto? Jer vjerujemo u vječnu smrt, a ne u vječni život. Kao da sad neko nastavi na krov zgrade i kaže nagni se i maši rukama i poletit ćeš i skoči slobodno. Koji ćemo osjećaj imati? Užasan strah. Zašto? Jer ne vjerujemo u to. Tako, da li vjerujemo u nešto, možemo provjeriti na ovaj način. Naprimjer, da li vjerujemo da možemo, recimo, Vede kažu da je sve moguće, je tako? Ali ako je sve moguće, moguće i letjeti isto tako, da ljudska bića mogu letjeti. Sad neko može reći, da, filozofski se i ja s tim slažem. Idem provjeriti da li ja stvarno imam vjeru u to, idem gore na zgradu, idem se ovako nagnuti. I ako srce kaže, to znači da ne vjerujemo. Vjera se stvarno testira u kriznoj situaciji. Nikad prije. Prije nego što dođe opasnost, prijetnja i kriza, mi se možemo folirati, da smo ne znam kakvi filozofi da razumijemo i možemo objasniti to na elokventan,
način savršeno da nas svi aplaudiraju. I onda se dogodi neka kriza i mi pokrijemo se ušima, podijemo red i iza ormara se sakrijemo. Tako, krizne situacije su nama nužne da bi mi vidjeli kakva su naša podsvjesna vjerovanja. Nama je potrebno da nas se stisne, da nas se stavi pod pritisak, da prijetnja bude neka u životu. Da bi mi mogli otkriti koja su naša vjerovanja i da ih onda sukladno s tim mijenjamo. Mi želimo promijeniti situacije tako da ne uznemiruju naša pogrešna vjerovanja. Ne želim da mi ovo, ne želim da mi ono. Zašto? Jer onda se bojim i onda... Ali to je super kad se bojimo. To je super kad dođe kriza. Jer onda tek vidimo tko smo i što smo. Tako, krenimo svaki dan ujutro sa tom mantrom, sa tom afirmacijom. Čitav svijet oko mene je dobro namjeran za mene. Što znači da mi ništa stvarno ne prijeti. Nema prijetnje. Nema prijetnje, nikakve. Čak da se dogodi to da vozimo se autom i u jednom momentu skliznemo i neko nas udari i mi u provaliju ovako letimo i sad pauza, u tom momentu mi smo u autu i vidimo, gotovo je. Gotovo je, ja ću sad poginuti. Mi moramo toliko biti izvježbani do tog momenta, da u tom momentu kad vidimo da je kraj, da kažem, o super, sad će doći neka druga realnost. Ovo nije bilo namjerno za mene, ja se nemam čega bojati. Znači, ne tražimo takve situacije, ne provociramo ih, ali kad one prirodno dođu, Božjim aranžmanom, mi prihvatimo to kao, super, Bog se brine o meni. Ovo je dobro za mene. Odnosno, čak i ako ne kažemo ovo je dobro za mene, nećemo reći, a ovo je loše za mene. Odričemo se da je išta loše za nas. Jer ako je nešto loše za mene, ko je to aranžirao? Ko sve aranžira? Bog. I stoga, ako mi se nešto loše događa, ko je to aranžirao? Bog. Ako je on aranžirao loše stvari za mene, kakav je onda on? Loš. Ako je on loš, hoću li ga ja voljeti? Ne. Makar se glumio 20 godina da ga želim voljeti. Ali ako to nisam promijenio, da sve što mi se događa je apsolutno dobro za mene. On ima uvijek plan da nas izvuče iz ovog svijeta. I sve što radi, i radi s tim planom. Bog nema u planu da nama da bolje radno mjesto, da nam makne bore sa lica, da nam izliječi bolove, da nam poveća novce itd. Što to njegov kompletno, on ne vidi na pravi način da je to dobit ikakva za nas. To je samo sidro koje nas drži još više u ovom svijetu. Tako, i uostalom, na koji način ćemo postati entuzijastični i puni energije ako se stalno bojimo šta će nam doletiti s koje strane, ko onaj vrabac. Ne smijemo biti miš i vrabac. Duhovna duša ima ogromno dostojanstvo. Duhovna duša hoda uspravno. Ne ponosno, nego dostojanstveno. Tako, to je prva vježba. Kad nas neko na cesti napadne, kad dođe neka bolest, kad izgubimo posao, kad postoji mogućnost da izgubimo posao, mi ništa od toga ne smijemo vidjeti kao prijetnju. Nego reći, ajde, samo dođi, Bože, ja znam da ovo sve ti radiš, ti mene voliš, ti imaš plan za mene. To se zove predavanje. Barem koliko sam ja uspio shvatiti. Nema otpora prema Božjem planu. Nema otpora uopće. I sada ono što se u Bhakti jogi nalaže i zapravo savjetuje da djeluj kao da sve od tebi ovisi, ali znaj da ništa ne ovisi od tebi. Drugim riječima, ako ide auto prema tebi, skloni se. Ako pada kiša, otvori kišobran. Ali ako pada kiša, a ti nemaš kišobran, ok, ovo nije loše za mene. Na taj način, ono što se događa, znate kako se ljudi najviše razbole? Izađu vani, joj, hladno je, razbolit ću se, pa meni je tijelo slabo, joj, mokra mi je kosa, razbolit ću se i imunitet ono kaže, ok, može, smanji, ispuni nam želju. Kad bi mi mislili, šta je problem za mene malo kiše, pa kiša je zdrava, kiša daje život. Sad će se malo smočiti, pa ću onda doći doma, sušit ću se i sve u redu. Nego mi zapravo prizivamo te stvari. Mi dajemo naredbu tijelu
da se razboli. Tako da bi rekli, vidiš, rekao sam, ja sam osjetljiv, ja sam ovakav, tako se tempiramo da budemo upravo takvi. Programiramo svoje tijelo da se razboli čim malo propuha negdje dođe. Pa ne zatvara vrata, ubit će me taj propuh. Ja znam moju majku, ne tako. Malo samo propuha, ona ludi kompletno. Doslovno da je puhnem od iza u vrat, ona bi steglo bi odmah bio vrat, ona bi stvarno osjetila bolovi. Jer ako vidiš, pa nisam ja luda, od čega mi je ovo? Da. E sada, šta ako recimo svaki dan odlazimo na posao i tamo imamo konflikt sa ljudima koji rade, možda sa našim šefom ili šeficom? Kako ćemo doći danas na posao i zaboraviti da nas tamo čeka neka koma? Ili u obitelji, ili ne znam, bilo gdje. Da se lupimo s nečim po glavi, pa da zaboravimo na sve i ja nablažem i dođem na posao kao da se ništa nije nikad dogodilo. Ne, amnezija nije opcija. Znači, mi znamo šta nam se do sada događalo. Mi znamo kako smo reagirali do sada. Ali sa tapkanjem mi možemo biti otvoreni. Dakle, ono što radimo je, znači, dignemo se ujutro i kažemo cijeli ovaj današnji dan je za moju dobrobit. Sve što god će se dogoditi je za moje dobro. I onda će sa strane, ne, on će se buniti i davat će otpor, a što ako, onda se tapka. Tu je kad dolaze tapkanje. I onda kažu, otpušta mi oslobađamo ovaj strah, otpušta mi oslobađamo ovu sumnju, otpušta mi oslobađamo ovo nepovjerenje. Otvaram se da je cijeli svijet za mene dobronamjeran. Prema meni dobronamjeran. Zato što cijeli svijet kontrolira Bog, a Bog me neograničeno voli i želi mi uvijek, ne samo želi, on radi uvijek za moje dobro. I, dakle, mi se na taj način stavljamo u situaciju koja je nula za nas. Nikad do sad nismo bili toliko dobronamjerni, toliko otvoreni, toliko opušteni. I normalno da će on na svoju stranu potezati po navici. I onda kad on poteže, mi se tapkamo. I kažemo, ok, razumijem te, teško ti je, nisi navikao na ovo i meni je ovo novo. Ajde, otvori se, idemo probati. Ajde, otpusti ovaj strah, pomozi mi da ovo napravim kako treba. Znači, tako se obratimo svom umu, to je introspekcija. Razgovaramo sa svojim umom, kao što bi roditelj razgovarao sa djetetom. A roditelj neće reći, da li bi htio prije ručka čokoladu ili poslije ručka čokoladu? Što misliš šta će dijete reći? Sad, odmah! I poslije. Ali i mogu isto uz salatu, isto malo, naribaj mi čokoladu. Znači, nećemo nužno pitati šta on želi, nek ćemo reći, to je dobro za nas. Ali ne ga vrijeđati, nužno i gaziti na taj način, nego reći čvrsto, ali s ljubavljivo. Mi moramo voljeti naš um. Mi moramo voljeti naše tijelo. Ne obožavati kao Boga, ali ga voljeti. Imati ljubavni odnos sa našim umom i našim tijelom. I ujutro doslovno, kad se probudimo, pogledati naše predivno vozilo. A zašto je predivno? Zato što nas može izvući iz materijalnog svijeta. To je Space Shuttle, koji ima dovoljno goriva, snage i mogućnosti da izleti iz ovog materijalnog svijeta. To nije više BMW, mi ne govorimo tu o Mercedesu, mi to govorimo o Space Shuttle, o najviših mogućnosti. Bolje nego polubogovi. Je li tako? Ja, to vede kaže. Puno nam je lakše. Oni imaju hrpu tereta osjetilnog uživanja. Oni imaju masu stvari za uživati, mi ovdje baš i nemamo. Ako ćemo biti iskreni. Tako, moramo cijeniti ovo tijelo. Kao da nam neko pokloni, recimo imamo djecu, imamo obitelj, sve, i neko nam pokloni najsigurniji auto na svijetu. Sa, ne znam, 20 airbagova i svim mogućim sigurnosnim stvarima, čvrst je, nema šanse, jako mala šansa da stradamo u tom autu. I mi kad dođemo ujutro, kad idemo na posao, nećemo pljuniti na to auto i udariti ga nogom. Nećemo, super, joj! Uđemo unutra i, kako divno, joj, što je super, samo ti mene lijepo vozi, čuvaj, ja što tebi davati goriva, najbolje gorivo, najbolje ulje, najkvalitetnije gume, nema problema. Tako bi trebali sa svojim tijelom, ujutro, kao bakta, to je meni kompletno novi koncept bio. Mi kao odvratno tijelo, ovaj glupi ovaj moj ego. I onda šta bude od nas? Ništa.
Nikako nema ljubavi. Kad mi prema najbližim stvarima ne možemo razviti ljubav, kako ćemo prema nekome koje je dalje od nas? Kao što su druge duše i sam Krišna, odnosno Bog, da smo se mi od njega udavili. Znači, trenutno nam je dano tijelo i um da vježbamo ljubav prema Bogu. I mi moramo ujutro kad se probudimo reći, volim te, super si mi, joj, krasno. Jel mogao sam biti životinja, čovječe? Mogao sam sad njuškati ovako neko ugledalo. Kompletno nesvjesna šta je to što vidim. Ovo tijelo nam daje tolike privilegije, toliku svjesnost, da mi moramo biti toliko oprezni da bilo kakva negativna misao je kao da damo svom vlastitom djetetu, evo ti malo mlijeka, malo kruha, malo otrova, malo kemikalija, malo sumpora. Ja, to je upravo to. Kad se probudimo, onda mislimo, joj, sad mi se ne da ići na posao, ajme, sad moram ići u banku, joj, ne znam kako ću danas platiti, hoću da idem autom ili autobus. To je intoksiciranje, trovanje našeg vlastitog tijela. I Krišna to ne cijeni uopće. Šta to radiš, čovječ? Što ti miš, ko si ti? Što miš, ko je tebe stvorio? Jesi ti iz kanalizacije neke ispao ili sam te ja stvorio? I to je uvreda za Boga. Da mi sebe na taj način doživljamo i tijelo koje nam je Bog dao. Tako da je kompletno svejedno kako izgledamo. Mi imamo fenomenalno tijelo. Genijalno. Tako, sljedeća vježba koja se nadovezuje na ovu prvu je otpuštanje impresije vlastite prošlosti. Da bi postali nešto novo, mi moramo na tren zaboraviti što je bilo do sada. Ok, šef me maltretira na poslu, to znam, svjestan sam i moguće da će to i danas biti. Ali ja se otvaram za nešto sasvim novo. Ja se otvaram da bi danas mogao biti totalno novi dan, sa novim iskustvima i kao da kažemo Bogu, ok Bože, evo dajem ti dozvolu da mi transformiraš moj dan. I mi moramo dati dozvolu. Jer mi imamo slobodnu volju koja je iste kvalitete kao i Božja slobodna volja. Bog se ne može uplitati u našu slobodnu volju. Jer inače mi ne bi onda bili slobodni. Kad bi on i malo gurnuo prst u našu slobodnu volju, on bi kompletno, to bi bilo kontradiktorno, onda mi više ne bi bili duhovne duše, mi bi bili onda neki mrtvi objekt koji Bog može tako manipulirati. Samo tako. On je nas, uvjetno rečeno, stvorio na taj način da ne može s nama manipulirati. Da mi moramo napraviti taj odak. I stoga mi moramo njemu reći, ok, Krišna, ok, Bože, Isuse, kao god hoćemo, dajem ti dozvolu da me transformiraš. Spreman sam na to. Učini svoje trikove. I nemojmo uopće zamišljati šta bi to moglo biti. Sve što možemo zamisliti je vezano za ono što smo već do sada doživjeli. Prošlost, evo tu piše, je zasnovana na lažnom, prolaznom identitetu kojeg sada transformiramo. Od njega se ništa novo ne može naučiti, samo uvijek staro. Sve što smo do sada doživjeli ne može nam pomoći niti sada, niti u budućnosti. To je prošlost, a prošlost ne postoji, kao ni onaj naš identitet iz prošlosti. Vrijeme je za nove impresije, a puna čaša ne može se napuniti. Stoga, ako mi se probudimo ujutro sa hrpom impresija iz prošlosti, znači od dana prije, od tjedna prije, od godina prije, mi ništa novo ne možemo doživjeti. Zapamtimo tu jako važnu činjenicu. Ako želimo kompletno novi život, mi ne smijemo se oslanjati na ono što smo do sada doživjeli. Mi moramo se otvoriti da danas bude kompletno novi dan. Kompletno nešto što nikad u životu nisam iskusio. I onda ako se javi neki strah od toga i treba, tapkaj. I da se tome služi tapkanje. Mi se sami mentalno dovedemo u vrlo osjetljivo stanje. Biti duša je vrlo osjetljivo stanje. U materijalnom svijetu. I ovaj svijet nije namijenjen za takvo stanje. To je jako važno. Ovaj svijet nije namijenjen da bi mi u njemu bili duša. Stoga nam ništa neće olakšati. Mi smo sami kompletno u tome. Kompletno sami. I može guru biti kraj nas. Ali mi ćemo se i dalje osjećati sami, jer niko ne može ući unutra i biti sa nama. Niko ne može. Unutra je Bog, ali on ovako stoji. Ja čekam dozvolu. Ja čekam da se ti složiš sa mojim planom.
A koji je Božji plan? Za nas je neshvatljiv i stoga ne trebamo uopće ga ni pitati kakav je. A što će biti sa mnom? Što će biti sa mnom? Da li ću imati? Ne, to ne smijemo pitati. To je jedna od uloga, jedna od karakteristika duše. Da uopće ne sumnja u Boga i stoga nas ne zanima koji on plan za nas ima, jer znamo kakav je plan. Plan je savršen, pun ljubavi, pun sreće i samo za nas. Za to bi trebali usmjeriti pažnju na sadašnji trenutak. Ne razmišljati o prošlosti, ne razmišljati o budućnosti. Barem u onim trenucima kad prakticiramo ovu vježbu. Naravno da imamo svakodnevne dužnosti i tako dalje. Mada će vremenom uloga duše postati dominantna u svim našim ulogama. Kao što recimo osoba koja glumi, recimo nekog kralja na pozornici, on će dobro to glumiti jedino ukoliko zna da on nije kralj. I kada ljudi aplaudiraju, tek kada on izađe iz te uloge, kada on stane. Ovako, ljudi kompletno oduševljeni. Do tada su bili sve gledaju. I onda završi predstava, svi se poklone, svi izađu iz uloga svojih i tek onda dobiju aplauz. Jer mi možemo glumiti, svako može glumiti, ali izaći iz uloge, to je puno teže. Tako, kad nas neko kritizira kao muškarca ili kao ženu, mi moramo automatski se izdići iznad toga i reći, on kritizira moje tijelo, ne mene, a ja nisam tijelo. Kao da neko dođe i kaže, znaš, ne sviđa mi se boja tvog auta. Ili gume su ti jako loše, a mi molim, kako se usuđuješ? Mislim, to je kompletno ludo. Ista je stvar sa našim tijelom. Dakle, mjesto i vrijeme zbivanja je sada. Što smo rekli, šta je sada? Naša reakcija. Ono kako mi reagiramo na to. Tako, sadašnji trenutak može biti predivan ako mi odlučimo na sve reagirati predivno. Znači, sa ljubavljom. I čak i ako ne razumijemo na koji način je nešto dobro za nas, ne moramo samo slijepo, sve je dobro za mene, sve je dobro za mene, nego više biti introspektivan. Baš me zanima na koji način je ovo dobro za mene. Trenutno ne mogu shvatiti, neću o tome ni razmišljati. Jednostavno preskočimo to. Za kratko vrijeme će nam doći odgovor. Onda ćemo reći, vidi, zato sam to trebao. Zato mi je ta osoba to rekla, zato sam izgubio novčanik, zato mi je pobjegao autobus, zato sam izgubio posao, zato imam ovakvu ženu, ovakvog muža i slične stvari. Mi ne znamo, čak i kad dobijemo neku strašnu bolest, na koji način je to dobro za nas. Mi automatski to gledamo kao apsolutno crno. To može biti dobro za mene. I mi možemo dobiti moć da izliječimo bolest koja nas sutra treba ubiti. Mi možemo do sutra jednostavno dobiti tu moć, tako da iskočimo iz ove materijalne uloge i da na drugi način kompletno odlučimo gledati. Odlučimo. Mi ne možemo odmah na drugčiji način gledati na svijet. Mi prvo moramo odlučiti, a onda to vježbati svakodnevno. Nakon 40 dana, kažu Veda, Ayurveda, da ponavljanje određene navike, odnosno određenih, dakle, nove neke radnje, misli ili vjerovanja, postane automatski. Automatski na taj način reagiranje. Kao što ćemo vidjeti, recimo da neko dođe i hoće se fizički tući s nama. Mi bi vjerovali, ali da nas neko nauči borilačke vještine, prvi potez bi bio automatski. Zašto si tako stao? On se veće misli, tako treba, to je normalno. Za nju je to normalno. I da automatski reagira, predviđa poteze i da uzvraća i slične stvari. Reci. Ja imam jedno pitanje o tom što se rekao u kralju, kad ljumi da je kralj, onda kad dole, kad ne ljumi da je, kad nije poistovječen sa. Da. Ali poznaje se primjeri kad su ljudi bili toliko poistovječeni sa ulogom da su, recimo, taj lik je umro, a oni su stvarno umri na stežiju. Gdje su onda oni to ljudi? Toliko su u prošlosti ili kako se razumiješ? Mislim, isto su vetske igre što igraju, baš u Indiji su neki glumici bili koji su umrli u ulogi Dašarak, recimo, kao kad se... Baš su stvarno postali to? Da, stvarno imamo. Toliko je poistovječen bio s tim, jel? A to je to, da se toliko poistovječen, da. I kad se mi poistovjetimo sa nekom ulogom, onda ta uloga ima moć nad nama. Mi nemamo moć nad ulogom. Tako, mi moramo odabrati da li ja želim
da moja životna uloga koju igram, odnosno uloge koju igram, budu moćniji od mene, ili ja da budem moćniji od njih. I ako želim biti moćniji od uloga, ja nikad ne smijem početi vjerovati da sam ja jedna od tih uloga. Ja sam uvijek odvojen od svih tih uloga, ja sam nešto skroz drugo od svega što mogu biti u ovom svijetu. Od svega što sam bio, što jesam i što ću ikad biti u ovom svijetu, ja ništa od toga nisam. Sam kompletno odvojen od toga. Najveći problem što mi nismo stvarno upoznali sebe da bi znali koja je naša prava uloga, kao onaj glumac koji glumi kralja, on zna da je on običan neki čovjek, glumac neki, koji možda nema para niti da kupi neki bolji auto, a kamoli da bude kralj. Tako, on zna i zbog toga može adekvatno glumiti ulogu kralja i adekvatno izaći iz te uloge. Onda kad se to od njega traži. Jer ako taj glumac i nakon završetka predstave nastavi, pošto misli da je on kralj, onda će ga ljudi odvesti u hitnu pomoć, u ludnicu, na liječenje. E sad, ova sljedeća vježba, razotkrivanje svoga uma, to je ono što sam malo prije rekao, dođete pred ogledalo, pogledate sebe u oči i svako jutro, znači čim se ustanemo odmah, onako kad smo predivni, sa svim onim u očima i u nosu i u ušima i frizura i genijalna i vjerojatno šminka, onako. I dođemo i stanemo onako pred ogledalo i onda priznamo sebi kako se osjećamo. Dakle, priznamo sve negativno, još uvijek sam malo u depresiji, još uvijek sam malo onako, ne osjećam se udobno u svojoj koži, još uvijek me malo tjeskoba, ali i onda i priznamo one stvari koje smo promijenili, ako smo išta radili na sebi. Ali osjećam ipak malo poboljšanje na ovom nivou. To je 1 minuta verbaliziranja svog trenutnog stanja. Ono što je loše i ono što je dobro. Ako nemamo ništa dobro za reći, nema veze. Ako nemamo ništa loše za reći, isto nema veze. Bitno je da mi verbaliziramo. Jer ako mi svaki dan se probudimo i kažemo još uvijek sam nesretan, još uvijek u očima vidim nesreću, koliko ćemo mi to dugo tolerirati? Jer ako to verbaliziramo, počet će nam ići na živce nakon kratkog vremena i rećemo se, ok, a danas moram to promijeniti. Ali ako mi to ne kažemo, nek samo onda pogledamo, onda nismo verbalizirali i to brzo ode u podsvijest. I mi toga nismo svjesni i nećemo napraviti ništa po tom pitanju. Tako ovo je jako moćna vježba, da na glas kažemo. Kao što će bakte međusobno reći, joj, pravo um me fura, joj, pravo um sam požudan. To kažeš na glas, neće ti bakte tolerirati da to govoriš 10-15 godina svaki dan. Neće pravo, pa nemoj toliko jesti, pravo, pa nemoj toliko spavati, pa nemoj naokolo se ponašati na taj način, pa nećeš biti takav. Znači mi verbaliziranje više ne dajemo sebi dopust da se tako ponašamo, da budemo u tom stanju. Isto tako, možemo to sami ili pred ljudima koji su na istom putu. Možemo recimo tražiti od neke osobe, hvala Bogu tu među bakta možemo bilo koga odabrati. Bilo koga, muško, žensko, daj molim te sjedni 1 minutu samo da me gledaš u oči da ja ovo kažem. Ako neko to od nas traži, samo trebamo slušati tu osobu i ok, sad si ti to rekao, sad ja znam da si ti to rekao, ti znaš da si ti to rekao i terapija je gotovo. Ova vježba. I to napravimo svaki dan, možemo 1 ili 2 puta. I vidjet ćemo kako on počinje drugačije se odnositi prema tome. E sad ova 5. vježba za bakte je nekako redundant, kako se to kaže? 4. je razotkrivanje svog uma. Sad je 5. Razotkrivanje svog uma, znači pred ogledalom ili pred nekim, sad je 5. vježba predstavljanje novog identiteta. Drugim riječima, kad krenemo, znači napravimo tu prvu vježbu, znači prvo smo odlučili, čim se probudimo, danas je dan, sve će biti povoljno za mene, otpustimo impresije iz prošlosti, kažemo sebi, nema veze što se dogodilo jučer, ja sam danas otvoren za nove stvari, usmjerimo se na sadašnji trenutak, drugim riječima obratimo pažnju na to kakva nam je reakcija na sve što se događa oko nas i u nama, i onda to idemo priznati pred ogledalom, i onda čim to priznamo, kažemo sebi, ok, ko si ti? Ko si ti koji sad kreće u dan? I onda moramo reći, ja sam duhovna duša, vječno, neumiruće živo biće. Puno znanja i puno sreće. To je ono kako se opisuje duša. Da je duša savršena u znanju, da ima svo znanje koje joj treba,
i da je prepuna sreće. Ali mi se tako trenutno ne osjećamo, zato što smo poistovjećeni sa materijalnim tijelom. Ali ako to ponavljamo svaki dan, to će nam ući u podsvijest. Ja imam osjećaj da malo zraka nastaje. Znači, evo, tu ću pročitati kvalitete duše, što duša je. Znači, duša je vječno živo biće koje postoji oduvijek, znači nema početka ni kraja našeg postojanja. Probajmo to zamisliti. Probajmo zamisliti, mi smo tu sada. Iza nas ide linija našeg postojanja u beskonačnost. Mi ogromnu prošlost imamo. Mi imamo nevjerovatne iskustva. Neograničene iskustva. I još nas toliko čeka. Neograničeno. Kad na taj način vidimo stvari i sjetimo se da imamo neki problem trenutno u životu, onda ćemo vidjeti koliki je taj problem beskonačno mal i beznačajan. S obzirom na to koliko smo već proživjeli i koliko nas još čeka. Tako, trenutno se nalazimo unutar nežive materije, tijela i uma. Znači, mi se nalazimo unutar mrtvog tijela i mrtvog uma. Ja sam život, tijelo nije život. Da mene nema u ovom tijelu, tijelo bi bilo ništa, pravo. Ovo je jako važno da mi sebi to vizualiziramo. To je vježba, da to vizualiziramo, ne da kažemo, a ja to znam reći. To svako zna, intelektualno. Ali tu moramo imati viziju, šta to znači. Kao kad zamislimo, joj da mi je imati novog BMW-a. I onda mi kako vizualiziramo svaki detalj. Joj da mi je imati tog partnera ili taj posao. Mi znamo zašto to želimo. Zato što nam je vizija jasna tu kako ćemo u tome uživati i kako ćemo se osjećati sve te stvari. Ali kad govorimo da smo mi vječna duhovna duša, sluga Boga ili tako neke stvari, što mi zapravo vizualiziramo u svojoj glavi? Koje vizije mi imamo i da li su one ispravne? Jer ako su neispravne, mi zapravo se uvjeravamo u nešto što nije istina. I to možemo raditi unutar hrama, crkve, sa brojanicom ulici. Tako, sastojimo se od 3 duhovna elementa. Prvi element od kojeg se sastojim ja je vječnost. Ja se sastojim od vječnosti. Kako to zamisliti? Moje tijelo se sastoji od molekula, atoma, zemlja, voda, vatra, zrak. Šta bi to bilo vječnost? Kako mislim, ovo je zemlja, a vidim, zemlja i voda sve skupa rade ovu kožu, kao blato neko osušeno napolje. I znamo što, ako bi uronio ovu ruku u vodu, ona bi se doslovno rastopila na neko vremena. Kompletno je to voda i zemlja, blato. Blato. I to je moguće zamisliti. Ali kako zamisliti da biti izgrađen od vječnosti? To je nešto što je jako teško i vizualizirati. I zato trebamo ući u to svaki dan, pokušati bolje vizualizirati to od čega smo mi sastavljeni, tko smo zapravo. Znači, vječnost postojanja, potpuno znanje o sebi. Znači, iako smo sad kompletno u neznanju, mi znamo kao, recimo, da sretnemo nekog prosjaka, prosi na ulici jer nema ni pare u džepu, a mi znamo da je on bogataš. I on kaže, što radiš čovjek? Prosim, zašto? Nemam novac. Nije istina čovjek, ti si bogataš. Ne, ja nisam bogataš. Ja nemam ništa para. No imaš čovječe, kuća ti je tamo, ne znam, 15 km od Ljubljane, imaš račun na banci, pol si novaca, pa znam čovječe, prošle godine sam mi posudio 100.000 € Osoba gleda, ja se toga ne sjećam. Nema veze što se ne sjećaš, ti imaš to, pa ne moraš prosjeti tako. Mada. I onda naravno, u prosjek to zadnje što će povjerovati, ja bogataš, pa zašto onda prosim, koga ti to uvjeravaš? Kao ono, ja vječan, pa zašto se onda bojim smrti ako sam vječan? Ja? To na način na koji je naš um. Tako mi imamo potpuno znanje, imamo svo znanje, znači mi smo neograničena biblioteka, enciklopedija, Wikipedija. Imamo svo znanje koje god će nam ikad zatrebati i koje god bi mogli imati i mi ga već imamo u sebi. Kao što bogataš ima to bogatstvo, ali je zaboravio u kojoj banci, koja mu je lozinka, možda čak i ne znam ni svoje ime. I onda će doći u banku, ja sam pa i taj, onda će nemamo ništa po tim imenom. Znači ja nisam bogataš.
Znači ne znamo uopće niti ko smo i što smo. Kako ćemo onda dobiti sve te moći ako se samom Bogu, mi kad tražimo bolje novce, bolji život, riješiti probleme, mi kažemo Bogu daj mi moć. Ali se predstavljamo kao tijelo. I onda on kaže, pa tijelu ti ne mogu dati moć. Tijelo ne nikako, tijelo je mrtvo. Mogu dati tebi, ali mi se predstavi prvo. Ime i prezime molim? Ne znam. Ja. I onda ne dobivamo nikakve moći. Ja mogu doći u banku i reći, pa evo tu sam, vidite me da sam tu, ali ime i prezime. Pa što će vam ime i prezime? Tu sam osobno, čovječe, daj mi moje pare. Ime i prezime, oprostite, tako funkcionira i sa Bogom. On zna dobro ko smo mi, ali on hoće da se mi sjetimo. Koja korist da nam on da moći? Kad ćemo mi već tu večer ponovno početi se bojati i strahovati i propastit ćemo sve što nam da. I ne samo to, dakle, vječno znanje i blaženstvo. Što to znači? To znači da smo mi kontinuirano smo sretni. Čekaj malo, pa ja to ne osjećam. A normalno ne osjećaš kad si blokirao to. To je ono što se događa. Imamo, kao da zatvorimo nos i usta i kažemo, ne mogu disat. Možeš disat, nema zraka. Ima zraka. Zato ja onda te kužim. Zato što si začepio sebi usta i nos. Ma nisam toliko lud, valjda, jes. Tako, zašto mi to sebi blokiramo? To bi bilo dobro pitanje. Ali zašto mi to sebi radimo? Šta nas je Bog stvorio toliko blesave da čim nas stvori, mi odmah neku glupost napravimo. Čim se duša stvori, odmah padne u materijalni svijet i počne radi glupost. Ne. To je potrebno da bi mi osjetili odvojenost od Boga. Jedini razlog zašto smo mi u ovom svijetu je da smo odabrali dobiti iskustvo kako je to biti odvojeno od Boga. Sad, zašto bi mi to htjeli? Pa prvo i osnovno da znamo kako je to. To je ono što čini naše savršenstvo. Mogućnost da odemo od Boga, da se odvojimo od njega. Jer od njega se ne može niko odvojiti, jer on je već sve. I mi smo on, mislim, u tom smislu, potičemo od njega. I stoga kako se odvojiti od Boga, to može samo duša. I to samo u svojoj svjesnosti. Znači, mi smo kompletno u njemu, oko njega, on je oko nas, mi smo on je mi i tako dalje, tako dalje. To je jedno jedinstvo sa Bogom, jer je on sve, on je apsolutno. I sad, kako mi uopće osjećamo tu odvojenost? Tako da smo odabrali, još odavno, odabrali smo drugčije vjerovanje. Odabrali smo, rekli smo, ok, daj mi onda tu odvojenost. Onda je Krišna rekao, neće ti se to sviđati. Patit ćeš. A mi ono, a šta je to patit? Ok, ajde. Dobro, ajde. Ima materijalni svijet, tamo ja ću biti stalno stop, tako da nema šprke, ja sam stalno non stop i materijalni svijet, i to sam ja nisam. Ali ti to nećeš znati. Super, daj da vidim kako je to. Jel šta ako ja bez tebe sam sretniji? I onda Krišna kaže, imaš pravo, pametno došli. Ok, ajde sredit ćemo to da kompletno zaboraviš na mene. I onda mi, kao da idemo u zabavni park. Kao dijete, hoću na onu osmicu, na roller coaster. I onda kod nas sjedne i onda krene, i sporače se, tako smo otprilike i mi, ja? Ekstaza zato što zamišljamo, kako bi to bilo, biti odvojen od Boga. Jer mi nikad to nismo osjetili. I onda bi neko rekao, zar to ne čini onda dušu nesavršeno? No, duša ima taj prostor da to napravi. I neke duše, kao što smo mi ovdje, manjina odluči. Idemo na roller coaster, idemo se izvrtiti dobro. I to je ono što radimo u ovom svijetu. Mi se trudimo iz petnih žila da se odvojimo od njega. Da ga zaboravimo. Da nemamo niti malo kontakta sa onim što je spiritualno. A u isto vrijeme zadržavamo svoju prirodu. Mi smo i dalje ono što jesmo, uvijek isti. I da bi mi mogli biti odvojeni, zato imamo ove omotače tijela, i tako dalje. Tako da mi u ovom svijetu ne radimo ništa loše. Mi nismo izgubljeni. Mi radimo savršenu stvar. Mi dokazujemo da smo slobodni. Okay? Vidi šta radimo.
Dokazujemo da smo slobodni. Ja mogu sada psovati Boga. Mogu ga pljuvati, mogu zapaliti ovaj cijeli kraj. I neće mi Krišna skiniti glavu s ramena, radi što hoćeš. Slobodan si, vječan si, svi su vječni. Nema gubitka, nema pada, nema ničega lošeg za tebe. Samo ćeš dobiti iskustvo, kad ti to dođe na nos, onda samo zovi i ja dolazim po tebi. To je to. Bez toga, isto što si prije svi govorio, strah od smrti. A šta je s tim, možda, bajte, znamo, kao što je, barem teoretski nema smrti, ali ima ne znam, uvrede o neke greške, onda idemo, ne znam, na paklenske planeti, spaštamo, šta je vezi toga, mislim, strah od toga. Da, to zapravo ne postoji stvarno ispaštanje, osim ta ideja da smo odvojeni od njega, da ne znamo. To je jedino ispaštanje. Bhakta koji zna za Krišna, koji je uvjeren da on postoji, bez obzira u kakvim se uvjetima nalazi, on ne ispašta. On pravarno hrči. Imamo hrpu primjera gdje su Bhakte bili izloženi zastrašujućim uvjetima, ali su cijelo vrijeme zadržali ulogu duše. Pravat Maharač, jednostavno je molio, a ovaj ga baca ni stijene, pokušava ga otrovati. Ništa, Pravat Maharač se nije uopće ni potrudio da se zaštiti. Jednostavno je rekao, što ću se ja truditi, kad ja ne pripadam ovom svijetu. Kad ovo nije stvarno moj dom i meni ovdje niti ima prijetnje, niti ima dobrog ovdje, niti ima lošeg ovdje. Ovdje nema ničeg za mene. I na taj način Bhakta jednostavno se odvaja od sudjelovanja u ovom svijetu. Dok smo tu, ok, tu smo, odradimo ovo što smo zaslužili, zato mi trebamo imati taj stav da je ovo zadnji život. Ovo je zadnja stanica. Mi smo spremni ići nazad. Ali ako nismo spremni ići nazad, to znači da nam još nije izašlo na nos, da još nismo se zasitili odvojenosti od Boga. Da nam je još uvijek dobro na tulumu. Još se nismo dobro ispovraćali. Ali taman alkohol, taman dolazi ovako da I onda kad se dobro ispovraćamo, onda ćemo mama, tata, dođite po mene. I onda Krišna onda dolazi. I to je rečeno, kad mi imamo taj glas iznutra, gotovo, tulum je onda završen, vadi me odavde van, više ne želim apsolutno ništa iz ovog svijeta. Ovaj svijet je kao ne znam, trgovina sa alkoholom. I onda se toliko napijemo i ispovraćamo, i onda okrenemo se oko sebe, onako puni, ja tako volim ekstremne primjere, ali oni oslikavaju principe. Dakle, zamislite da smo tako u trgovini sa alkoholom, da nema ništa tamo nego alkohola, a da smo se već dobrano ispovraćali od te intoksikacije, i onda otvorimo oči i vidimo opet alkohol oko sebe. Tako da nema u ovom svijetu, nema u ovoj trgovini više ništa za nas. Mi smo se zasitili od toga, više ne želimo to. Ali, ako nam još alkohol miriše, onda moramo još ostati ovdje. To je ta ideja. I mirisat će nam ovaj svijet dok god vjerujemo da postoji smrt. Sad, kakva je tu logika? Zato što je smrt prijetnja. I onda nas tjera na aktivnosti. Da ne bi bio sam, moram imati nekoga. Da ne bi bio siromašan, moram raditi. Smrt nas tjera u aktivnost. Strah od smrti nas tjera da budemo materijalno aktivni. Da se brinemo, da djelujemo, da strahujemo, da trčimo vamo, da trčimo tamo. Štitovi, jel? To je sve radi straha od smrti. Inače ništa od ovoga nama ne bi bilo interesantno. I onda ne možemo zamisliti kako neka mogu sveta osoba može jednostavno samo sjesti pod stablo i po cijele dane samo molitvu i to. Komanis, kakav je to život? Tu nema nikakvih raznolikosti, tu nema ništa za mene, nikakvog uživanja, to su kompletno jadno. To najvjerovatnije oni jednostavni ljudi, primitivni, onako, nemaju ništa drugo u svijetu pa se onda bave sa Bogom. To je naš stav, to je stav materialista, koji misli ja nikad tako ne. A on pod stavom svetac gleda u svijet i kaže ja nikad više nazad to ne više. Imaju kompletno isti stav, samo suprotno. Ok, to je što se tiče kvalitete duše. Kvantitete duše, dakle što duša nije, koje su naše granice. Da bi mogli znati što duša nije, da moramo je s nečim usporediti. A jedino s čim je možemo usporediti je Bog.
Dakle, za razliku od svog izvora Boga, duša je neograničeno mala. To znači da, ne mora nužno znači da smo mi sićušni. Recimo, ja mogu zamisliti da je moja duša velika kao planeta Mjesec. Ali koliki je Bog u usporedbi sa mnom? Neograničeno veliki. Koliki sam onda ja u usporedbi s njim? Neograničeno mali. Dakle, to je vrlo jednostavno. Naša svijest proteže se samo unutar nas samih, ne van nas. Naša svijest uvijek ostaje u nama, odnosno dok smo u materijalnom svijetu, unutar tijela koje obitavamo. Dok, za razliku od Boga, njegova svijest je posvuda. On je svjestan svega u svakom momentu. To je razlika. I ne samo to, svijest duše je lokalizirana na jednom mjestu i jednom momentu. To je ono što smo rekli, nema nas u prošlosti, nema nas u budućnosti, samo u sadašnjosti i to samo na ovom mjestu. Duša je duhovni element iznad materije. To znači da mi imamo moć nad materijom i to prva knjiga potvrđuje. Malo tapkanja i tijelo odmah postane bolje. Vidi, moja svijest utječe na materiju. Znači, moja svijest je iznad materije. Inače, ja ne bi mogao ovo napraviti. Niko ne bi to mogao napraviti. Ali smo rubne prirode, znači nismo kao Bog. Rubne smo prirode, znači da možemo biti pod utjecajem materije. To znači, ako nismo oprezni, ako nismo svjesni, onda smo pod materijom i materija samo vlada. Onda smo pod zakonima prirode. Smisao. Zašto mi uopće postojimo? Koji je smisao našeg postojanja? Duša je uvijek povezana i u kontaktu sa Bogom. To smo rekli, nikad ne može biti stvarno odvojena. Ali zbog svoje rubne prirode i slobodne volje, znači svog odabira, pada pod utjecaj materije i zaboravlja taj odnos na tren. Na tren. Čak i ako smo milijunima života bili odvojeni od Boga, koliko je to u usporedbi sa vječnošću? To je samo tren. Koliko god da uzmemo trajanje našeg materijalnog postojanja, u usporedbi sa vječnošću, to je samo jedan tren postojanja. Tako da, naša izgubljenost nikad nije više na tren, inače bi Bog bio okretan prema nama. Mi smo samo na tren zaboravili. I kad se ponovno prisjetimo nazad, imat ćemo osjećaj da smo uvijek bili svjesni Boga. Da ga nikad nismo ni zaboravili. Tako. Podsjećanjem, to je ono što je važno, mi se podsjećamo svaki dan ponavljamo koji je naš pravi identitet i tako možemo ponovno oživjeti odnos sa Bogom i ponovno prihvatiti svoju vječnu ulogu slobodni od vezanosti za materijalne elemente i zakone. Dakle, smisao našeg postojanja je biti u odnosu sa Bogom. Imati odnos sa Bogom. To je ta ideja. Iako imamo to sad toliko daleko, jer smo se navikli na odnose sa stvarima koje nisu Bog osobno. Ne? Ali to je zapravo smisao našeg postojanja, da imamo odnos sa Bogom. Smjer kretanja. Kuda mi to idemo u ovom svijetu? Duša uvijek traga za Bogom, čak i u materijalnom svijetu i odnosima koji se ovdje nude. Duša uvijek traži Boga, odnosno vječni odnos sa savršenom osobom. Niko od nas nema tu ideju, sviđa mi se ta djevojka ili sviđa mi se taj muškarac i želim imati s tom osobom kratkotrajan odnos. Želim da me ta osoba voli neko vrijeme, onda da me mrzi. Mislim, nikad ne želi to. Svi kad nešto volimo i kad nešto želimo to imati zauvijek. Niko ne planira, ok, ajmo se sad oženiti pa ćemo biti u braku 1-2 godine, onda ćemo se posvađati, ti ćeš mene mrziti, a tebe super plan, može, ajde, dogovoreno, potpisujemo. Mi idemo zauvijek, do kraja života, što znači zauvijek, života. Tako, i kakvu osobu tražimo, jedva čekam upoznati osobu koja će tu i tamo zadovoljiti moje potrebe, ali uglavnom biti dosta različita od mene i s kojom se baš neću toliko slagati i nije baš savršeno za mene. Ko ikad tako nešto pomisli? Mi kad upoznamo neku osobu, mi mislimo, ona je savršena za mene. Mi se savršeno slažemo, baš je savršeno. I mislimo, to je to. To je to, više se ne moram brinuti. Znači, što mi tražimo? Vječni odnos sa savršenom osobom. I jadni naši partneri koji moraju igrati te uloge za nas. Ok, zato imamo svađe, zato imamo sukobe, zato što je moja supruga propustila biti Bog za mene.
Mi tražimo, a zašto to tražimo? Zato što ne znamo drugo tražiti. Mi uvijek tražimo Boga. Mi nismo zadovoljni ni sa čim drugim. Sve drugo nam je ništa. Za dušu koja je vječna, sve što je moment kraće od vječnosti je nedovoljno. Makar to bilo stotine milijardi, miliona života univerzuma. Ono praktički nagraničeno. Čim dođe kraj, duša će reći, već. Zašto? Duša nema ograničenja. Bilo kakvo ograničenje je za dušu premalo. I stoga, mi se ne možemo zadovoljiti sa ovom osobom i onom osobom i ovim stvarima i onim stvarima. Nikad mi s tim nećemo biti zadovoljni, koliko god se trudimo. Naš je kapacitet jednostavno prevelik. Naš je kapacitet neograničen. Nas samo Bog može ispuniti. Kao neka osoba, što ja znam, koja kaže, mene samo, ne znam, Angelina Jolie može usrećiti. Znači, ono je, ne znam, nešto nedostižno, previše i tako dalje. Mi smo još gori od toga. Mi tražimo Boga osobno. I niko osim njega jednostavno neće nas dobiti. Neće nas ni malo zadovoljiti. Sad, 6. vježba je vizija napuštanja materijalnog tijela. Ovo je jako važno, čisto da vidimo gdje stojimo. Vi ćete u knjizi, kad počnete čitati tu knjigu, malo je onako heavy, malo je teško za provariti to. Ići se ufuravati u te situacije, da recimo zamislimo da upadnemo u hladnu rijeku Savu negdje i da nas vir povuče dolje, vrtlog, i da se ne izvučemo iz toga. Znači to zamislimo u glavi, da nam nema spasa, da neće odjednom neki konopac biti tu ili da će nas neka riba izvući radne slične stvari. Nego ja sad umirem, ali imam još minutu, dvije, dok se ne ugušim. O čemu ćemo razmišljati u tim momentima? Ko se na to sprema? Ko se sprema na najgore moguće vrste umiranja da isplanira kakve će mu misli biti tamo u zadnjim momentima? Ko se na to sprema? Jer to moramo zamisliti. Moramo zamisliti te bolove, moramo zamisliti tu bespomoćnost, patnju, tu konačnu usamljenost. Niko nas ne vidi, niko nas ne čuje, a mi umiramo. I to u najgorim mogućim bolovima. Kako zadržati svoju svijest duše, ulogu duše i u tim momentima? Jedino ako vježbamo prije nešto se to dogodi. I sad neko može reći, čekaj malo, ali zar nije to ako ja razmišljam o tome pa će se to i dogoditi stvarno? Ljudi se boje, ako o tome razmišljam, da me strah da mi se to dogodi. To nema logike, zato što onda bi ispalo suprotno. Ako ne razmišljamo o smrti, neću nikad umrijeti. Jel' tako? Ta logika ne funkcionira. Stoga o smrti itekako trebamo razmišljati. Zapravo, dok ne umremo, najviše o tome trebamo razmišljati, zato što mi razmišljali o smrti ili ne, ćemo umrijeti. Ali ako smo spremni na to, onda ćemo smrt dočekati kao prijelazak u drugu sobu. Nikakav problem. I ako se mi za života spremimo na smrt, i to onu najgoru moguću, naravno, svi se nadamo da ćemo možda umrijeti u krevetu, zatvoriti naše okice i sa anđelima otići negdje na neko ljepše mjesto. To baš ne ide tako. Većina smrti su traumatične, pune agonije, pune patnje. Većina ljudi umire na taj način. U današnjem dobu toga nismo ni toliko svjesni zato što nas napljukaju sa morfijom. Ali u tom stanju osoba nije u mogućnosti da pokaže u kakvom se stanju nalazi. Ona unutra vjerojatno prolazi, nevjerojatno sigurno prolazi kroz zastrašujuće momente. Ali bitno je da niko vani ne pati zbog toga. Bitno da nama nije neugodno zato što osoba što je možda izmet izlazi iz usta. Toga isto ima. U zadnjim trenucima čak i izmet zna izlaziti kroz usta. Kome se da to gledati? Kome se da slušati? I to ne zato što ga boli zubnik, zato što umire. Mi se užasavamo toga. Zašto se užasavamo? Jer nikad ne pomišljamo da će se nama to dogoditi. I onda kad to vidimo nekad, kompletno nismo spremni vidjeti da se nekom drugom to događa. A kamo li nama? Odi malo u bolnicu, odimo u bolnicu i tražimo one odjele gdje ljudi napuštaju tijelo. Ako nas puste. Kažemo da smo iz studentske udruge da radimo, ne intervju, ali komentarac.
intervju bi bilo malo okrutno. Da, proste, kako vam je? Koliko još mislite da imate vremena? Zanimljivo. Baš sam ja to vježbao danas, pa me zanima kako vi prolazite kroz to vaše stručno mišljenje. Imaš ti tvoja vlastito iskustvo od toga? Smrti? Da. Bio sam u ratu, da. U ratu sam bio i vidio sam, baš sam upao u bolnicu jednom kad je bilo granatiranje. Rat je rat, tamo se događa neke druge stvari, ali recimo u bolnici kad ti neko umire u krevetu. Aha. Nisam bio. Nisam imao priliku za to, ali bi vrlo bi rado, da. To je nešto drugo nego u ratu. U ratu se to događa kao rat, ne? Neko strelja, neko umire i tako dalje. Ali recimo da ti neko iz familije ili nekome koji umire tamo ispred tebe. Da, nije lako, zato kažem, moramo to vježbati, o tome se radi. I sada, trebali bi zamišljati vrste umiranja koje najmanje želimo da se nama dogode. I onda što se dogodi? Mi prvi put kad to zamislimo, možemo zamisliti da padamo iz neku veliku zgradu. Ali 2 minute, kad prođu 2 minute, onda, ok, dosta je bilo ljutnje. I onda kažu, pušta mi je slobođa, gotovo. Jer onda mi više ne moramo tražiti emociju i misliti se šta je onaj, odakle dolazi, i kad me to mama uvrijedila i tako uvrijedila. To više ne igra nikakvu ulogu. Jedna stvar koju mi moramo isto tako promijeniti je doživljaj da smo ikad u životu doživjeli traumu. Traume nije bilo. Nikada. Niko nas nije istraumatizirao. Mi smo to tako doživjeli. Nema traume. Inače bi Bog bio okrutan da smo mi imali traume. Da, pa mi ne smijemo više na taj način gledati. Nisam ja doživio traumu, ja sam bio u iluziji. O tome se radi. Ja sam krivo doživio stvari. Tako, došli ste na pauzu. Dakle, uvijek si dajemo 2 minute. Osoba koja duže od 2 minute provede u negativnoj emociji, smatra se da u njoj uživa. Tako ako se neko ljuti ili svađa duže od minutu, samo 2, smatra se da zapravo u tome uživa, to predstavlja štit. Tako ako sebe uhvatimo u nekoj emociji koja je negativna i kao ne mogu je se riješiti, odmah se sjetimo, to je zato što u njoj uživam. Ja sam mazohista, ja sam bolesnik. Prvo zvati hitnu pomoć za mene. I to će nas vrlo brzo izbaciti iz tih emocija loših. Kad shvatimo da zapravo, pa to je fuj, ja u tome uživam. Jedan toksin i mislim da je super. I onda će se motivacija javiti i reći, ne, ovo ne dolazi u obzir. Znači ja ovo sebi radim. Pa kolika je šansa da opet dobijemo ovakvo tijelo, da opet dobijemo ovakvu priliku? Pa vidi kako ja to koristim. Imam kratak život, još se žalimo svi da je život kratak, gledaj na što ga ja koristim. Tako to, čitav niz vrlo moćnih motivacija, ukoliko vježbamo to svaki dan. Nećemo se, gledajte, bit ćemo neuspješni. Možda ćemo danima zaboraviti kompletno na ovo. Ali nema veze, čim se sjetimo moramo reći, ok, dobro, danas krećemo na 0, sad moram to je rad, to je ozbiljno rad. Kao kad smo na fakultetu, učimo mjesec dana, 2, i onda dođemo i pademo na ispitu. Ništa, natrag na učenje. Šta nam drugo preostaje? Jednog dana ćemo položiti, a kad položimo, onda je sve ok. Onda se više testovi ne ponavljaju. Ovo je isto jako važna činjenica. Jednom kad položimo test koji nam Bog servira, ako ga položimo stvarno kvalitetno i svjesno, ne ono slučajno, nego svjesno, više se test ne ponavlja. Ili ako se i ponovi, mislim šta nama onda znači? Prođemo ga bez problema. I kad Bog vidi da mi prolazimo taj test bez problema, bez muke, onda kaže ok, nema više potrebe. Nije on sad isto, ne uživa on u tome da nam stalno daje testove, on je da čeka da mi to položimo. Evo sad nas čekaju dalje još neke vježbe koje su jako duboke i moćne očekivanja, ali ćemo sad napraviti jednu pauzu pa se vidimo opet kao jučer za 15-20 minuta.